ruke na srce kada krene himna i onda se pjeva u istom trenu. Dok naši lete po terenu, imamo ponos, srce i inat, podršku uvijek, punih tribina. Iz Zagreba gledam najljepšu sliku, Slavoniju, Istru, Dalmaciju, Liku. Kad se igra, neka nas zaustave, crven, bijeli, plavi boje zastave. Neka cijeli svijet čuje našu pjesmu i vide sav taj naš sjaj na dresu.